jedno od najvećih sportskih događanja odvijalo se proteklih dana na Sljemenu. 4. siječnja vožena je slalomska utrka, a za kraljicu je krunjena Marija Riš. Naša predstavnica Nika Fleiss zauzela je 19. mjesto, dok je Ana Jelušić bila 16. 6. siječnja vožena je muška slalomska utrka, u kojoj je našeg Ivicu Kostelića za samo 5 sekundi pretekao Francuz Granš. Donosimo vam ekskluzivne fotografije sa Sljemena koje je snimio naš reporter.